svim našim navijačima i ljubiteljima odbojke želim sretnu i uspješnu novu godinu. Prije svega želim vam puno zdravlja, sreće i sportskih uspjeha, te da vam se ostvare sve želje koje se nisu ostvarile u ovoj 2020. godini. Sretnu i uspješnu novu godinu želimo svim našim navijačima i da ćete nas nastaviti podržavati u 2021. Nadam se da se uskoro vidimo i na terenu. Svim našim navijačima, pratiteljima kluba i svima ostalima želim bolju i uspješniju 2021. godinu. Svim našim navijačima želim sretnu i uspješnu novu godinu. Evo ovom prilikom želim svim našim navijačima i svim vjernim pratiteljima našega kluba zaželjeti sretnu i uspješnu novu 2021. godinu. Sretnu i uspješnu novu 2021. godinu želim svim prijateljima našeg kluba. Lijep pozdrav!